obitelji HDZ-ovaca. Ali obitelji, tj. Gospođi Bosnić je jako loše. Ja ovdje ne predstavljam vas koji ste pokrali cijelu zemlju, nego predstavljam hrvatski narod koji se zbog vaše politike našao jednom nogom na ulici. Gospođa Nada Bosnić je zbog vaše politike i vaših propusta došla do toga da je na ulici. I pozivam vas zato, imate rok, gospodi iz HDZ-a, 24 sata da je stambeno zbrinete. Ako nećemo ići finim metodama, molio bi da ne polemizirate. Onda ćete mene odavde morati nositi. Hvala. Nastavljamo s radom. Prva točka je konačni prijedlog zakona o potvrđivanju sporazuma o suradnji između Europske zajednice i njezinih država članica s jedne strane i Švicarske konfederacije s druge strane u borbi protiv prijevara i svih drugih nezakonitih aktivnosti koje štete njihovim financijskim interesima, hitni postupak, prvo i drugo čitanje, P.Z. broj 114. Nakon ove točke također će se obraditi točka konačni prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o pravima i dužnostima zastupnika u Hrvatskom saboru. Nadam se također da ćemo danas imati vremena i raspraviti o izvješću Mandatno-imunitetnog povjerenstva. Samo da biste znali za danas kakav je raspored. Što se tiče prve točke koju sam najavio, predlagatelj akta je Vlada Republike Hrvatske na temelju članka 85 Ustava Republike Hrvatske i članaka 172 i 204 Poslovnika Hrvatskog sabora. Materijal je dostavljen u pretince. Prigodom utvrđivanja dnevnoga reda prihvatili smo prijedlog predlagatelja da se ovaj zakonski prijedlog raspravi po hitnom postupku. Sukladno članku 204 Poslovnika, hitni postupak objedinjuje prvo i drugo čitanje, a amandmani se mogu podnositi do kraja rasprave, članak 197 Poslovnika. Raspravu su proveli Odbor za zakonodavstvo, Odbor za financije i državni proračun. Izvješća ste primili na sjednici. Želi li predstavnik predlagatelja dati dodatno obrazloženje? Državni tajnik u Ministarstvu financija, gospodin Željko Tufekčić. Izvolite. Potvrđuje sporazum o suradnji između Europske zajednice i njezinih država članica s jedne strane i Švicarske konfederacije s druge strane, a u borbi protiv prijevara i svih drugih nezakonitih aktivnosti koje štete njihovim financijskim interesima. Naime, pristupanjem Europskoj uniji Republika Hrvatska je prihvatila obvezu prilagodbe svog nacionalnog zakonodavstva zakonodavstvu Europske unije, a navedena prilagodba uključuje i pristupanje Republike Hrvatske svim sporazumima koje su države članice i Europska unija sklopile ili potpisale s jednom ili više trećih zemalja ili s međunarodnom organizacijom. Predmetni sporazum o suradnji između Europske zajednice i Švicarske konfederacije potpisan je u Luksemburgu u listopadu 2004. a od travnja 2009. godine primjenjuje se između Europske unije i Švicarske konfederacije. Tekst sporazuma o suradnji na hrvatskom jeziku odobren je u srpnju 2015. godine na sastanku Vijeća Europske unije za poljoprivredu i ribarstvo, te slijedom toga razmjenom pisama Vijeća Europske unije i Švicarske konfederacije ovjeren tekst sporazuma o suradnji kako bi se mogao smatrati jednako vjerodostojnim u smislu članka 48 ovog sporazuma. Cilj koji se želi postići donošenjem zakona je potvrđivanje sporazuma kako bi postao obvezan za Republiku Hrvatsku, odnosno kako bi se mogao početi primjenjivati i u odnosu na Republiku Hrvatsku. Sam predmet sporazuma je suradnja država Europske zajednice i Švicarske konfederacije u borbi protiv prijevara i nezakonitih aktivnosti koje imaju štetne financijske učinke na strane u sporazumu. Ova suradnja se posebice odnosi na područje robne razmjene koja je protivna carinskom i poljoprivrednom zakonodavstvu, porezne utaje, posebice u području neizravnih poreza, dakle PDV-a, carina i trošarina i nenamjenskog trošenja raznih subvencija, naknada itd. Suradnja se odnosi na jačanje administrativne pomoći i pružanje uzajamne pravne pomoći koja obuhvaća sprječavanje, otkrivanje, istragu, progon te oduzimanje nezakonitih iznosa.
Temelj za donošenje ovog zakona po hitnom postupku nalazimo u članku 204. stavku 1. Poslovnika Hrvatskog sabora, koji kaže i to u drugim osobito opravdanim razlozima. Naime, sporazum o suradnji trebao bi čim prije stupiti na snagu kako bi Republika Hrvatska bila uključena u administrativnu i uzajamnu pravnu pomoć u kaznenim stvarima između država članica Europske unije i Švicarske konfederacije, a radi borbe protiv prijevara i svih drugih nezakonitih aktivnosti koji štete financijskim interesima potpisnika. Dodatno, s obzirom na prirodu postupka potvrđivanja međunarodnih ugovora kojim država i formalno izražava spremnost